Na poziv predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića danas je održana 53. sednica opštinskog veća, posle koje je održana konferencija za štampu. Najveći broj tačaka dnevnog reda koje su danas razmatrane odnosio se na stepen usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti vezano za programe poslovanja naših javnih preduzeća u periodu od 1.1. do 31.12. prošle godine. Sva preduzeća su dala svoj maksimum i u odnosu na finansijsko sredstvo sa kojima su raspolagali, isti je i ostvaren u 95%. Ono što jeste bitno na današnjoj sednici opštinskog veća, to je da smo dobili jednog novog mladog kadra, Mariju Pokrajac, koja će doći na mesto vršioca dužnosti direktora Muzeja naivne umetnosti Ilijanu Mušidu, i vrlo sam srećen da mladi ljudi, pre svega stručni i obrazovani, a ona između ostalog i doktor istorije umetnosti, dolazi i vraća se svoje mesto da unapredi rad naših kulturnih institucija. Na današnjoj sednici je i donešeno više odluka o otuđivanju dela javne imovine opštine Šid, pre svega to se odnosi na određene male parcele koje se nalaze na teritoriji kao Šida i kao Erdevika, koje nisu u funkciji ili ne predstavljaju potrebu opštine Šid da raspolaže sa istima, te ih dajemo prema zahtevima na javnu ponudu, odnosno na javnu licitaciju za otuđenje istih. Pored toga, članovi veća razmatrali su izmenu odluke o socijalnoj zaštiti opštine Šid, po kojoj su utvrđena pravila i merila kako korisnici socijalne pomoći mogu istu da koriste. U toku prošle godine iz opštinskog budžeta za ove namene izdvojeno je oko 7 miliona dinara. Nakon usvajanja ove izmenjene odluke, na skupštinskom zasedanju biće omogućeno da socijalnu pomoć dobiju ljudi koji su zaista socijalno ugroženi.